Poštovani gledatelji i ljubitelji animiranog filma, dobrodošli u Animatik. I sve najbolje na početku 2021. Najviše zdravlja, mira i zadovoljstva gledanja filmova. Nakon proteklih godinu dana gotovo nema ljubitelja animiranog serijala o profesoru Baltazaru koji ne bi poželio živjeti u njegovu svijetu. Jer omiljeni bi izumitelj zasigurno pronašao rješenje i za najveće svjetske probleme. U godini obilježenoj pandemijom koronavirusa, Rijeka je činila sve kako bi opravdala status Europske prijestolnice kulture. Dio je izložba o profesoru Baltazaru nazvana 51.000 Baltazar grad. Izložba se nastavlja i u 2021. a vi u Animatiku danas doznajte i sljedeće. Kako se u Baltazar gradu razvija vjetrovita priča? Može li slavni izumitelj riješiti i dramu oko cvijeća? I koga u Švicarskoj muče vjetrovite okolnosti jedne proslave? Zima nam redovito donosi vjetrovito vrijeme, a danas ćemo vjetrom i početi i završiti Animatik. Na početku bit će to u Baltazar gradu. Prva sezona svjetski cijenjene serije o omiljenom izumitelju predstavlja epizodu Vjetrovita priča Borisa Kolara, Zlatka Grgića i Ante Zaninovića. Osim u epizodama najpopularnije hrvatske animirane serije svih vremena, Baltazar grad možemo posjetiti i u Rijeci, na izložbi 51.000 Baltazar grad. Izložba, postavljena u Muzeju moderne i suvremene umjetnosti, traje i dalje. Pod sloganom Luka različitosti, najveća hrvatska luka Rijeka i u 2021. godinu ušla s prestižnom titulom Europske prijestolnice kulture. Iako je prvotno ovaj kulturni projekt Rijeku uz irski grad Galway, također luku i to na Atlantskom oceanu, vezao uz 2020. Europski parlament titulu produljio do kraja travnja. Razlog je pandemija koronavirusne bolesti. Tako se jedan od najatraktivnijih programa ovog projekta u Rijeci može i dalje razgledati. To je izložba 51.000 Baltazar grad, postavljena u Riječkom muzeju moderne i suvremene umjetnosti. Otvorena u listopadu, izložba je posvećena zasigurno najpoznatijem stvaralaštvu hrvatskog animiranog filma. Riječ je o seriji Profesor Baltazar. Započeta 1967. filmom Izumitelj cipela, redatelja Zlatka Grgića i ko-scenarista Borivoja Dobnikovića, serija je do 1978. dobila 59 nastavaka kroz 4 sezone. Omiljena u Hrvatskoj i diljem svijeta, osobito u Skandinaviji, priča je o naslovnu genijalnom izumitelju proslavila i njegov Baltazar grad, čiji su autori nadahnuće pronašli upravo u Rijeci i njezinim vizurama. Stoga ne čudi da je jedna od vodećih atrakcija riječke dionice Europske prijestolnice kulture upravo ova interaktivna izložba. Izložba je zamišljena i postavljena kroz otvoreni prostor ostvaren prema planu svog kustosa Željka Luketića kao veliko magično igralište. Izložci su pristigli iz mnogobrojnih arhiva i zemlje i inozemstva, pri čemu izložba i sama djeluje kao animirani grad sa svojim sadržajima. Od ulica, trgova i zgrada do niza instalacija osmišljenih za rješavanje jednostavnijih ili složenijih zadataka koji su i proslavili pustolovine profesora Baltazara.
Dio je izložbe naravno i njegov čuveni stroj za rješavanje zagonetki. Scenarij, režija, crtež i animacija izvorne serije djelo su Zlatka Grgića, Borisa Kolara i Ante Zaninovića. Dizajn pozadinu ostvario je Zlatko Bourek, a glazbu skladao Tomica Simović. Njihov je rad nadahnuo autore dizajna postave i vizualnog identiteta riječke izložbe, koji dolaze iz studija Brigada iz Zagreba. Inače, Europska prijestolnica kulture upravo je u Rijeci proslavila svoju 35-godišnjicu. Prva je titula 1985. pripala Ateni, a inicijatori su ove zamislili tadašnji grčki i francuski ministri kulture, Melina Mercuri i Jack Lang. Profesor Baltazar i Rijeka i na ovaj način ostaju trajnom baštinom i hrvatske i europske kulture. I naš je studio scenografski djelo animatora, a kako animirani film prenijeti u izložbeni prostor doznaćemo u razgovoru s našim današnjim sugovornicima. O izložbi 51.000 Baltazargrad razgovaramo s kustosom Željkom Luketićem, a naš je gost i Drago Prokopec, koordinator proizvodnje filmova, tehnike i održavanja Zagreb filma, u kojem je i nastala izvorna serija. Dobro vam večer, dobro nam došli i gospodine Drago, ako se možemo prisjetiti vaših početaka u Zagreb filmu, koja je prva asocijacija na profesora Baltazara? Kada sam došao u Zagreb film, sjećam se da sam kao klinac počeo gledati negdje tamo 68. 9. godine prve epizode na Hrvatskoj televiziji. Ne sanjajući uopće da ću ući u studio Zagreb filma. I tu sreću sam imao što je ta serija četvorka, to je 20 filmova po 5 minuta, upravo tada početa sa realizacijom. Dakle, dio ste povijesti profesora Baltazara. Dio povijesti. Kada se prisjećamo 70. godina, to je uistinu i vrhunac hrvatskog animiranog filma i Zagrebačke škole crtanog filma. Koliko je sama serija značila i Zagreb filmu i hrvatskoj kinematografiji? Pa gledajte, rad na toj seriji treba vratiti se puno prije toga. Grupa velikih autora, uključujući tu Mimicu Aleksandra Marksa, Vukotića, Dragića, Dovnikovića, oni su stvarali već svoje prve radove, tu je došao Grgić i normalno da se jedna velika grupa ljudi skupila koja je imala interes da se nešto počinje. Grga je tada počeo raditi Izumitelja cipela, koja je kasnije bila i pilot serije. I jedno po jedno počelo se proizvoditi. Hrvatska televizija je uskočila sa time da je sama ušla u koprodukciju. Kasnije su još javili neki studiji izvana, kao Winter Rose iz Hamburga, i serija se zalaufala. I eto ga, nastao je profesor Baltazar. Na radost mnogobrojnih gledatelja, rekao bih i djece i odraslih, a zapravo i svih nas koji smo u 2020. imali veliku čast i zadovoljstvo nazočiti izložbi. Željko, najiskrenije čestitke. Kada bismo iz bilo kojega dijela Hrvatske poslali razglednicu na adresu 51.000 Baltazargrad, gdje bi došla? Stigla bi direktno u Rijeku i to u ured gradonačelnika, koji je nakon što je otvorena izložba prepustio profesoru Baltazaru simbolično da vodi grad, tako da zaista ako napišete razglednicu ona dolazi direktno gradonačelniku, a gradonačelnik prosljeđuje Muzeju moderne i suvremene umjetnosti gdje se nalazi izložba. Željko, riječ je o izložbi koja je uistinu jedna od najvažnijih sastavnica projekta Rijeke Europske prijestolnice kulture. Kako je došlo do vašeg angažmana?
Pa radi se zapravo prilično dugom poslu već u kojem najprije moram taj obavezni dio zahvala najprije Drago Prokopec i Bajko Hromalić kao arhivisti koji su nam strašno puno pomogli, sam grad Rijeka, dakle voditelji EPK koji kao što i znate zbog covida u jednom trenutku bio u sniženom obimu. Dakle, cijela ta priča je bila i pomalo žrtva cijele ove situacije izložbene, međutim svi su se začudili da smo uspjeli proizvesti izložbu do kraja, a to je bilo upravo zato što smo je zaista dugo spremali i tražili smo materijale koji sami znate kako stoji stvar sa arhivistikom u Hrvatskoj. Nisu osobito bogati, međutim uspjeli smo složiti izložbu koja je raspona za djecu do odraslih. Dakle, išlo se na jedan edukativni moment, na jedan povijesni moment u kojem će djeca vidjeti kako se razvio sam serijal i jedan dosta važan multimedijalni dio izložbe, plus naravno sama činjenica da se izložba nalazi u Rijeci i ta veza između Rijeke i Baltazara je mnogima bila naime do sad nepoznata, a to je da je u jednom od svojih posljednjih intervjua Zlatko Bourek spomenuo da je zapravo jedna od glavnih inspiracija njemu za pozadine Baltazara, dakle govorim o onim najslavnijim pozadinama počevši od prve sezone, bila upravo inspirirana tim malim uličicama, velikim neboderima, kombinacijom brodova, industrije, mora i tog nekakvog uopće te ideje različitosti svakakvih ljudi, a to je ili to vama isto bilo iznenađenje da je zapravo Rijeka poslužila za Baltazar grad? Pa je, zato što ako pogledate primjerice prvu epizodu Izumitelj cipela, tamo je prva inspiracija je zapravo bio Zagreb i New York. Odlaskom te prve ekipe i transformiranjem Izumitelja cipela u serijal, on poprima sasvim taj drugačiji oblik koji još uvijek je kozmopolitski grad, ali je vrlo izmaštan, nevjerojatno krive geometrije koje pod tadašnjim utjecajem ne samo Rijeke, nego i tadašnje naivne umjetnosti kao i psihodelične umjetnosti tada u svijetu. Naravno, djeci je taj jezik vrlo razumljiv, međutim i dan danas ima i kritičara i filmologa koji misle da je zapravo više od 50% uspjeha Baltazara upravo u Bourekovim pozadinama. U gradu profesora Baltazara zbila se čudna stvar. Posve je nestalo vjetra. Zastave nisu vijorile, već su visjele beživotno. Vrtuljci se nisu okretali. Veliko takmičenje u puštanju zmajeva nije se moglo održati. Nitko nije znao što se dogodilo. Pa čak ni profesor Baltazar. A onda su se odjednom počeli događati čudni događaji. Gospodine Drago, vaša je zasluga da su mnogobrojni crteži, folije, kako i Željko istaknuo, artefakti Zagreb filma sačuvani. Koliko se u to vrijeme 70-ih, 80-ih godina radilo da se ono što je vezano uz proizvodnju animiranog filma i sačuva? Pa tada se dosta radilo na tome, međutim zbog situacije u kojoj se Zagreb film nalazio daljnji tog godina, došlo je do zanemarivanja čuvanja te građe, tako da je dosta te građe i nestalo, uništeno i tako. Ali ono najbitnije što je ostalo, to su folije, originalne folije koje su sad i u Rijeci, koje se nalaze u muzeju suvremene umjetnosti u Zagrebu, a isto tu je i dio pozadina originala koje isto tako su sačuvane. Nažalost ne sve, ali dosta je sačuvano. A gdje se to čuvalo? U prostorima Zagreb filma ili negdje drugdje? Ne, to se čuvalo u prostorima Zagreb filma, međutim dio te građe i u državnom arhivu, jer od svakog filma trebalo se 20-ak scena koje su iz te serije bile predati arhivu. Tako da ima to sačuvano. Je li sama serija tijekom godina sačuvana u smislu kakvoće slike ili remasterirana? Da, svojevremeno negdje
prije 8 godina došlo je do toga da se u DVD labu rekonstrukcija filma, odnosno restauracija napravila. Koliko je to uspješno bilo, to je sada, da ne kažem upitno, danas se mogućnosti da se restaurira daleko veće, daleko veća oprema namijenjena usluzi i tako. Zatim, sačuvalo se uglavnom. Umjetnička ljepota zauvijek ostaje. To je što točno. Možemo vidjeti na izložbi. To je točno. Željko, kad ste dobili ovaj projekt i kad ste počeli razmišljati o tome kako jedan animirani lik, seriju, pa rekao bih zapravo i vrlo važan dio hrvatske i svjetske kinematografije postaviti u izložbeni prostor, koja vam je bila vodilja? Ovako, bilo je nekoliko tih niti vodilja. Jedna je bila dakle povijesna, druga je bila preko ključnih geografskih motiva i treća je bila zapravo preko motiva same serije, dakle preko vrijednosti koje zastupa sam Baltazar i te njegove interne fenomenologije. Dakle, radi se o vrlo specifičnom postavu u kojem, za razliku od svih tadašnjih animiranih filmova, govorim dakle o serijalima, u toj seriji nema nasilja, u toj seriji se svi problemi rješavaju dogovorom, u toj seriji se potencira znanost, dakle povjerenje u znanost i sve tolerancija, dakle dobar odnos prema drugačijim. Tu nema klasičnog natjeravanja tipa Tom i Jerry, tu je zapravo rješavanje stvari dogovorom. To je jedan moment te priče koji je zapravo i odgovarao Europskoj predstavnici kulture, koja je također imala taj niz vrijednosti potpisan pod svoju egidu. Drugi moment je bio dakle i sam status umjetnički toga dijela kao animiranog filma vrlo osobito je likovnosti. Dakle, govorim o kombinaciji naive, kombinaciji animacije tipične i za Zagrebačku školu crtanog filma, ali i nekakve naivne likovnosti. I zadnja stvar je bila zapravo interni vrijednosni sustav, a to je primjerice da su likovi u Baltazaru svi od reda vrlo dobronamjerni, nema nikakvih zloća. Također, u tom malom gradu su, ako primijetite, svi poduzetnici. U sred socijalizma, kad je snimana ta serija, tamo su uglavnom obrti u tom gradu. Imate krojača, imate šivačicu, imate pospremača i zvuči kao dakle, skandinavska socijaldemokracija. Upravo to. Dakle, on je zastupao neke vrlo opće vrijednosti, zbog toga je bio iznimno popularan. Primjerice u Skandinaviji su ga znali puštati čak i u popravnim ustanovama, jer se shvatilo da on transferdira tu poruku nekakvog nenasilja i zaista postoje zapisi o tome da je pokazivan i uspješno je uspio čak i odgojiti izvjesne kriminalce koji su, gledajući Baltazara, shvaćali da se stvari ne moraju rješavati nasiljem. Onda ga moramo neprestance puštati svugdje. Tako je. Samo evo da dometnem još, što se samog postava tiče, i onaj zadnji moment je bio multimedijski, u kojem smo zapravo htjeli staviti djecu i posjetitelje u samu ulogu Baltazara, a to je da oni nešto dok promatraju taj postav koji zapravo ide tematski od radnica u Zagreb filmu, dakle do samih procesa animacije, kopiranja, faziranja, promocije filma. Dakle, cijeli proces nastanka filma je tamo popraćen, kao na primjerice čak i mini filmovi Baltazara koji su iznimno malo poznati kao kratkometražne varijante do 60 sekundi. Dakle, u tim zadacima je bilo dano i djeci i odraslima da rješavaju neke probleme, da prijeđu most, da sam epizodu pokrenu sami, da shvate način kako se ona pokreće, da je čak mogu vrtiti unazad pomoću kormila na brodu. Jedna prostorija je primjerice Neman Fufu koja ih dočeka u tom hodniku. Zatim u jednoj prostoriji oni dobijaju fragmente zvukova iz Baltazara i pomicanjem predmeta sami konstruiraju zvučnu sliku Baltazara. A tu je stroj? Tu je naravno i stroj koji je radila multimedijalna umjetnica Lina Kovačević, koji je postao vrlo, vrlo popularan. Ona se odlučila za jednu vrlo analognu varijantu. Ja sam mislio da će biti nekako digitalna, međutim svi su navijali za to da Baltazar ostane analogna varijanta i on je također popularan jer ljudi ga vole koristiti, pogotovo djeca, i slikati se s njime, a tu su naravno još i dodatni strojevi koji omogućuju djeci da čak i sami proizvode glazbu za Baltazara. 2020. donijela je vrlo vrijednu izložbu o samom Zagreb filmu. Kao dugogodišnji djelatnik, a ja bih rekao i kreativac u Zagreb filmu, smatrate li da bi ove izložbe zapravo trebali imati trajnu postavu?
Apsolutno. Trebali bi imati trajnu postavu. One bi trebale biti dostupne svima danas koji se bave animacijom, ali i školama, kulturnim radnicima i ostalom puku. To je ona bit. Baltazar stroj je samo jedan mali segment koji je koristio Balta za rješavanje svih problema u njegovom gradu. Je li postoji možda pravi stroj ili je zapravo sve ostalo na folijama? Sve je ostalo na folijama. Pravog stroja nikada nije ni bilo. Evo, moram priznati da bi jako lijepo bilo imati takav stroj. Željko, što dalje s izložbom? Ušli smo u 2021. godinu. Sami znamo da je Europska prijestolnica kulture zbog COVID-19 trebala se i nastaviti ove godine. Ima li uistinu šanse da izložba postane trajnom? Ima zaista, izložba je dio programskog pravca Dječja kuća, to je dakle specifična kuća koja se gradi u Rijeci kao izložbeni prostor za djecu i mjesto igraonica, puštanja filmova i slično. Dakle, određeni elementi te izložbe bit će tamo postavljeni. Drugi elementi izložbe, naravno sve ovisi o ovoj situaciji, su možda i predviđeni da jednog dana putuju i naprave jednu malu turneju. I koliko sada znam, posjet je iznimno veliki, planira se da i nakon 20. siječnja zapravo se izložba produlji, jer je sugestija Europske komisije da Europska prijestolnica kulture zapravo ostane do travnja kako bi svi gradovi koji su dobili tu titulu imali vremena pokazati sve što su htjeli. Počele su nicati tvornice automobila, zatim tvornice dijelova za automobile, pa onda tvornice dijelova za dijelove. Hoće li negdje u Rijeci zaživjeti profesor Baltazar kao u Zagrebu? Kao kip, spomenik? On već živi, on već ima svoj brod tamo, on već ima svoje igralište, on ima cijeli niz malih skulptura po gradu, tako da moram reći da je iznimno popularan i da su Riječani strahovito sretni zbog te veze između Zagreba, Rijeke, Baltazar grada, jedne prekrasne utopije koja zapravo u ovo neko sumorno i mračno vrijeme nam zaista treba. I mnogi su rekli baš na otvorenju izložbe, baš bi nam sada trebao profesor Baltazar da smisli neko dobro cjepivo protiv svega ovoga što nam se događa. Siguran sam da bi smislio. Gospodine Drago, je li se možda u Zagreb filmu pričalo tko je bio uzor za profesora Baltazara, ili je to zapravo bila u potpunosti imaginacija? To je bila u potpunosti imaginacija, jer kad je stvorio gospodin Grgić prvu epizodu Izumitelj cipela, nije se onda ni znalo da će biti serija. Međutim, tek tom epizodom pokazalo se i načinom na koji je on to napravio, da je to pravi profesor, da je to ono što treba. I u tom trenutku grupa od Kolar, Zaninović i Zlatko Grgić su našli se kao jedna cjelina. Pajo im Štalter je priskočio u pomoć sa svojom idejom, on im je dao ime profesoru, tako da je on postao profesor Baltazar. Mogu samo poželjeti vama sve najbolje u 2021. godini i da nakon Baltazar grada postanemo cijela jedna Baltazar land. Tako da evo, puno uspjeha vam želim naravno u vašem radu. Hvala. A poštovani gledatelji, mi ostajemo u Baltazar gradu i to u epizodi 3. sezone serije o genijalnom profesoru. Doznajemo zajedno kako je u gradu došlo do drame oko cvijeća.